Pozdrav dragi šestaši. Ovako, ovom tjednu ćemo se fokusirati na ponavljanje prethodnog gradiva. Pošto imamo 2 sata, ja sam odlučio da ponovimo ovo što smo radili iz Amerike i podijelio sam to na 2 dijela. Prvi dio ćemo vidjeti sad, a drugi dio ćemo drugi sat vidjeti. Znači, prvo ćemo krenuti od samog otkrića novog svijeta, to jest Amerike. Molim vas, bilo bi dobro da koristite kartu ili atlas prilikom ponavljanja ovog gradiva, iz razloga što će vam dosta olakšati razumijevanje gradiva. Kao što smo govorili u školi, Kristofor Kolumbo je prvi došao do tog novog svijeta 1492. godine s 3 broda Santa Maria, Ninja i Pinta. Međutim, on je htio da dođe u Indiju, ploveći na zapad. Nije znao da se tu nalazi kontinent Amerika. I naravno, tek njegov nasljednik Amerigo Vespucio uvidio da je u stvari došao na novi kontinent. I taj kontinent je dobio ime upravo po Amerigo Vespucio. Međutim, Kolumbo danas tu svoju čast otkrića baštini na taj način što se država u Južnoj Americi, jedna država, naziva njegovim imenom, to je Kolumbija. Znači, Kolumbo je prvi došao do novog svijeta, ali nije znao da je došao do novog svijeta, već je mislio da je došao u Indiju i zato je domoroce koje je susreo na tom kontinentu nazvao Indijancima. Nazvao ih Indijancima. Što se tiče Amerike, ona je okružena sa 2 oceana. Na istoku Atlantskim oceanom, na zapadu Tihim ili Pacifičkim oceanom. Najbliža je s Evropom u Danskom prolazu između granica. Najbliža u Beringovom prolazu granica između Sjedinjenih Američkih Država, to je savezne države Aljaske i Rusije, i Drakeovim prolazom na jugu s Antarktikom. Veoma važna stvar za Ameriku je prokopavanje Panamskog kanala. Panamski kanal se nalazi u današnjoj maloj državici Panama. Ona dijeli Amerike na sjevernu i južnu Ameriku. Taj Panamski kanal gradio se nekoliko desetljeća i završen je 1914. godine. 27.000 ljudi je poginulo prilikom gradnje tog kanala. A njegova važnost je u tomu što je on skratio put između istočne obale Sjedinjenih Američkih Država ili istočne obale Južne Amerike do zapadne obale Sjeverne Amerike ili zapadne obale Južne Amerike. Znači, skratio je taj put jer su prije pomorci morali, ako su željeli ići sa istočne obale Sjeverne Amerike na zapadnu obalu, morali su proći cijelu Južnu Ameriku i kroz Magellanov prolaz proći dalje na zapad. Ovim prokopavanjem ovog kanala, Panamskog kanala, to je iznimno smanjeno. Vidjeli smo videa i ovdje vidimo na slici kako izgleda taj Panamski prolaz. U središtu Panamske države nalazi se jezero Gotun. Međutim, to je jezero uzdignutije od tihog
to jest Atlantskog oceana. Na taj način se grade ove ustave i voda se upumpava u pojedinu ustavu, tako da se taj brod podiže na tu razinu jezera, onda plovi kroz jezero i onda se spušta do Tihog oceana. To smo gledali u videoklipu i vjerujem da ste to svi usvojili, jer je dosta, dosta zanimljivo. Znači, Panamski kanal je veoma, veoma važan za gospodarstvo Amerike, ali naravno i cijelog svijeta. Tim kanalom prolaze i brodovi evropskih država, azijskih država i slično. Vidimo baš ovdje na ovoj slici zastava Nizozemske, znači vjerovatno nizozemski brod. Što se tiče same podjele Amerike, imamo nekoliko podjela. Po Panamskom kanalu ona se dijeli na Sjevernu i Južnu Ameriku. Upravo je taj Panamski kanal prolaz po kojem sjeverno njega nazivamo Sjevernu Ameriku, južno njega nazivamo kontinent Južne Amerike. Međutim, imamo i društvenu podjelu. Po društvenoj podjeli Amerike dijelimo na Angloameriku i Latinsku Ameriku. A glavni čimbenici te podjele su jezici. Ta podjela ide rijekom Rio Grande, to je meksičko-američkom granicom. Južno od meksičko-američke granice je Latinska Amerika, sjeverno od meksičko-američke granice je Angloamerika. U Angloamerici je dominantan engleski jezik, francuski se govori još samo u Quebecu, u kanadskoj saveznoj pokrajini, a u Južnoj Americi su dominantan portugalski i španjolski jezik. Naravno, te jezike su donijeli kolonizatori. Južnu Ameriku su kolonizirali Portugalci i Španjolci, te svoje jezike su prenijeli i na to domorodačko stanovništvo koje, rekli smo, dobrim dijelom nastradalo upravo zbog toga što su Evropljani donijeli sa sobom mikroorganizme na koje oni nisu bili imuni i jednostavno su dobrim dijelom umrli od bolesti koji su Evropljani donijeli sa sobom, uopće ne znajući da će to donijeti sa sobom. Naravno, jedan dio njih su Evropljani pogubili. Znači, Južna Amerika, važno je znati da je to dominantno španjolski i portugalski jezik. Nazivamo je Latinskom Amerikom. Angloamerika dominantan je engleski jezik. Ja su gore uglavnom kolonizatori bili Englezi, nešto manje Francuzi i Nijemci. Znači, to je što se tiče društvene podjele. Latinska Amerika i Angloamerika. Angloamerika su dominantan engleski, Latinska Amerika, portugalski i španjolski. Granica njihova je rijekom Rio Grande, to je današnjom granicom Meksika i Sjedinjenih američkih država. Evo ovdje. Što se tiče reljefa, imamo nekoliko različitih starosnih cjelina u Americi. Počet ćemo od prastarih dijelova. Prastarim dijelovima pripada Kanadski štit, Gorjansko visočje i Brazilsko visočje. Znači, na ovoj slici jasno je prikazano, smeđa boja prikazuje prastare reljefne cjeline. Vidimo na sjeveru Kanadski štit, ledeno doba je ostavilo tu posljedice, tako da se zemljina kora pod težinom tih ledenjaka se ulegnula i danas tu imamo brojna ledenjačka jezera od sjevera, kao što su Veliko Medvjeđe jezero, pa Veliko Robovsko jezero, Winnipeg
pa do velikih američkih jezera. Naćete se na karti, to smo radili na sajtu, vjerujem da ste zabilježili sebi ta jezer. To što se tiče prastare, znači kanadski štit, gvajansko visoče i brazilsko visoče. Stare reljefne cjeline, starim reljefnim cjelinama pripada Apalačijan gorje. Evo ga ovdje. Najviši vrh je Mičel sa 2057 metara nadmorske visine. On pripada starim reljefnim cjelinama i presjecaju ga riječni tokovi kao što su Ohio i Tennessee. Mladim ulančanim planinama pripadaju kordiljeri. Oni se protežu od Aljaske na sjeveru do ognjene zemlje na jugu. Preko 15.000 km kordiljeri. Na sjeveru se oni zovu Stjenjak, na jugu se zovu Ande. To jest u sjevernoj Americi se zovu Stjenjak, u južnoj Americi se nazivaju Ande. Znači, mlade ulančane planine. Inače, mlade ulančane planine nisu bogate rudama, međutim, to ovdje nije slučaj, posebice s Andama, rekli smo, zbog te vulkanske aktivnosti, jer ovaj dio ovdje zapadna obala sjeverne i južne Amerike pripada tom vatrenom prstenu gdje su veoma česte i potresi i vulkanske erupcije, posebice u Južnoj Americi. Zbog tih erupcija minerali iz tla i brojne rude su dospjele na površinu, stoga su Ande posebice bogate rudama, što svakako ima utjecaj na gospodarstvo obalnih država u Južnoj Americi, Čile, Peru i sl. Znači, mlade ulančane planine. Najveći vrh Stjenjaka, to je sjeverni kordiljera, nalazi se u Aljasci. Denali je naziv 6194 metra. Ili McKinley. Neki dan je baš bilo u kvizu milionaš to pitanje. Nadam se ko je gledao da je znao. U Južnoj Americi najveći vrh je Aconcagua sa preko 6900 metara. Nalazi se nešto sjevernije od čilenskog najvećeg grada Santiago. Ovdje je to bilo. Također, ovdje imamo jezero Titicaca. Najviše jezero na svijetu, 3810 metara. I mlade i reljef su uglavnom nizine. Na sjeveru je to porječe Mississippija, na jugu područje Amazone, Orinoka i Parane. Nadam se da ste uspjeli ovo sve naći u svojim atlasima. Koliko budete imali bilo kakvih pitanja, naravno možete se javiti. Ovdje vidimo posljedice tih ledenjaka, brojna ledenjačka jezera. Od Medveđeg, Rogovskog, Winnipega pa do velikih jezera. Kordiljeri. Ovdje je velika zavala, to je najveća visoravan u Sjevernoj Americi, to je Sjedinjenim američkim državama. Evo ovdje. Znači, kordiljeri protežu se od Aljaske sve do ognjene zemlje, mlade ulančane planine. Porječe Mississippija i Amazone, mladi reljef. Još ćemo se jedno samo kratko vratiti.
Znači, smeđe, kanadski štit, gvajansko visoče, brazilsko visoče, prastari reljef, Apalačan gori, stari reljef, kordiljeri, istjenjak i ande, mlade ulančane planine i nizine, Mississippi, Amazona, Orinoko i Parana su mladi reljefi. Što se tiče klime u Sjevernoj Americi na samom sjeveru, kanadski arhipelag, klima tundre, znači tu je uglavnom rasprostanjena mahovina ili šajevi. Oni sav taj svoj prirodni ciklus moraju odraditi u nekih nekoliko tjedana, inače veliki dio godine to je čisti snijeg ili klima tundre, mahovina i lišajevi. Najveći dio Sjeverne Amerike prekriva snježno, rasprostranjena snježno-šumska klima. Vidite ovaj plavi dio, snježno-šumska klima. On je jedan od najnaseljenijih dijelova. Tu dominira tajga. Vegetacija, znači crnogorične šume, jela, smreka, bor. Uz Atlantski ocean. I u unutrašnjosti imamo umjerenu klimu, tu su većinom stepe u ovom središnjem dijelu koje su pretvorene u oranice. Veoma važan za gospodarstvo Sjedinjenih Američkih Država. Dalje, uz zapadnu obalu, znači na obali Tihog oceana, zbog hladne kalifornijske struje i visokih reljefnih celina kao što se Sierra Nevada, ovaj dio je pripada suhim klimama, tu je i pustinja Mojave. Znači, iznimno malo padalina jer proteče hladna kalifornijska struja, tako da nemamo u tom dijelu Sjeverne Amerike često padale. Znači, klima tundre na samom sjeveru, dominantno snježno-šumska, unutrašnjosti i uz obalu Atlantskog oceana umjerena i uz obalu Tihog oceana suha. Što se tiče Južne Amerike, dominira prašumska klima zbog toplih struja i naravno, ovaj dio pripada tom užarenom pojasu. Zbog toga su velika isparavanja, samim tim velike padaline tijekom cijele godine. Crvena boja. Umjerena klima je južno od prašumske klime. Ovdje se nalazi Pampas. Znači, također područje stepske klime. Suhe klime su na jugu, Patagonija, na jugu Južne Amerike, iz razloga što ponovo uz obalu teče hladna struja, a tu su još i visoke ande koje sprječavaju prodori tih malo vlažnih zračnih masa. Znači, ande su zbog svoje visine ili snježno-šumska ili klima tundre, jug područja Patagonije, suha klima, uz obalu južno od prašumske klime je umjerena klima i veliki dio Južne Amerike, prostor Brazila je prašumska klima. Što se tiče doseljenika i naroda u Amerikama, domicilni narod su Indijanci i Eskimi ili Inuit što se tiče Sjeverne Amerike. U Srednjoj Americi domorodački narodi su Asteci i Maje. Asteci i Maje. Slika gore lijevo prikaz Asteka, slika dole lijevo je
ostaci Maja, a što se tiče Južne Amerike, što se tiče Južne Amerike, na prostoru današnjeg Perua živjeli su Inke. Inke vidimo na slici desno, ostaci njihovih nastamba. Znači nekoliko domorodačkih naroda, Indijanci i Eskimi na sjeveru Amerike, Srednja Amerika, Asteci i Maje, posebice na poluotoku Jukatanu u Meksiku, i u Južnoj Americi Inke na području današnjeg Perua. Doseljenici su većinom u Sjevernoj Americi Britanci, to jest Englezi i Francuzi, koji su potisnuli Indijance na zapad, dobar dio njih je i ubijen od doseljenika, neki su i stradali, kao što smo rekli, od bolesti koji su sa sobom donijeli Evropljani, jer su Evropljani bili otporniji na neke mikroorganizme na koji Indijanci nisu bili otporni, tako da su nastradali. Potom hrvatski potomaka u Sjevernoj Americi je negdje oko 2 milijuna, pretpostavlja se. Najveća je hrvatska bratska zajednica u Pittsburghu. Ovdje vidimo slika dole lijevo njihovu zgradu u Pittsburghu. U Južnoj Americi također ima znatan broj, najviše u Argentini. Toliko u prvom dijelu.